Dame i gospodo, dobro vam večer i dobrodošli na koncert u organizaciji zbora gimnazije iz Čakovca Josip Slavenski. Gimnazija koja je prošle godine proslavila svoj 50. rođendan i zbor koji ima 10 puta manje godina, ali vjerujem da je jako puno učinio diljem Hrvatske zapravo za popularizaciju ove gimnazije. Moja mama bi vjerojatno sad dobila živčani slom, bila je užasno sretna. S obzirom da sam na poklon dobila monografiju o 50 godina Čakovečke gimnazije, ona je prva generacija gimnazijalaca. Je konfiscirana, a sreći kad je pronašla svoje ime među onima koji su to završili, nije bilo kraja. Vjerujem da ima mnogo vas ovdje koji su isto đaci te gimnazije. Hvala vam što ste večeras ovdje, što ćete podržati ove krasne mlade ljude, naravno i njihovog voditelja, sjajnog Damira Rodigera, ali isto tako i sve njihove glazbene goste. Odmah na početku željela bih u vaše i naše ime zahvaliti i županu Ivici Perkoču koji je poklonio razglas i mikrofon. Evo se jednom zboru, pa vas lijepo molim. Ipak je lijepo kad se ovako krasni glasovi čim dalje čuju. Zamolit ću vas naravno za još jedan aplauz. Sigurna sam da ste prepoznali onaj milozvučni glas Tamare Korunek na početku. Lijepo je znati da nismo samo mi prepoznali kako ona divno zvuči. Tamara je naime ovih dana upisala solo pjevanje na konzervatoriju u Beču. Na prijemnom Tamara je ušla među onih 5 sretnika, a vjerujem da će njezina karijera biti prije. Zbogu sad je malo neugodno, ali navikavaj se na to, bit će ovakvih aplauza na otvorenoj sceni, sigurno je jako puno. Vi večeras, vjerujem, niste ovdje kako bi slušali meni tako plebeće, nego kako biste uživali u krasnoj glazbi. Željni ste dobre glazbe, zato i nastavljamo s nečim što je ovaj zbor izveo u godišnjem šovu do posljednjeg zbora Žeđan. Uživajte. Yeah.
Jedan sam uvječio i televizijski koreografi Bojan, Larisa i Tamara bili takako zadovoljni kako ništa od ovog mahanja nisu zaboravili. Čini mi se da je istrčao, ali molim vas lijepo jedan aplauza, Erika Bračka, on je bio solo u ovom pjesmu. Damire, iskustvo sad nakon što je završilo sve ovo televizijsko iskustvo. Prošle godine niste uspjeli ući u finalno natjecanje. Ove godine to kraje. Nažalost. Normalno, to se nije čulo onda kad si razredba, onda to se nije priča. Ali zanimljivo je što su svi režiseri, kamermani, producenti govorili i što je zanimljivo, od rezerve do finala. Dobro, došli ste ono, do korak do pobjede, je li bilo nekog razočaranja ili... Pa bilo je u prvoj sekundi, onako moram priznati, jer smo očekivali, stvarno smo, ja mislim prve tri ona, emisije live koje smo bili smo najbolji po broju glasova, pa smo očekivali onda da ćemo i u finalu ono biti najbolji. Zapravo su oni krivi, ne? Okay, si škostavila na momentu. Hvala vam, od sam se. Šalim na stranu, hvala svima koji ste podržavali ovaj sjajni spor. Doista ima i razloga, nije to na prazno. Nekad na temelju glasova pobjede i oni koji to nisu zavrijedili, ali ovi mladi ljudi stvarno pjevaju prekrasno. Još jedna Džibonijeva pjesma, znači li to da Džiboni baš posebno leži među Džimurcima ili... Pa ne, meni li više, sa aranžiranjem biti, on ima neke posebne, taj posebni trenutak, posebne tekstove, posebne harmonije koje nisu baš uobičajene, pa ja to volim baš da malo na svoj način preradim. Dobro, sad je napisao jedan album na engleskom za istočno-europsko tržište, očekujem sljedeće godine da bi imate u repertoaru barem jedno pet takvih pjesama s onim istim naglaskom kao što je pjevaju. Ja moram priznat da nijedno nisam čuo još. Pokušao sam naći na YouTube, ali nisam uspio. Ide se na jednu benzinsku, neću reći na koju, i onda se tamo kupi i pomogne se i neka humanitarna, nećemo sad nikoga reklamirati, kad nisu dali nikakvu dotaciju za zbor, nećemo reći ništa je. Posiljeni zrak i razlivena tinta sa solisticom Tajanom Toplika, ono što slušamo u nastavku. Međutim, ono što slijedi je dio klasičnog glazbenog repertoara, Verdijev Requiem, stavak Die Sire. Koliko je bilo teško navježbati nešto što je tako jedno ozbiljno djelo? Pa to je zanimljivo baš s ovom pjesmom. Mi smo prvo, kad sam počeo raditi,
Prvo ja pjevam to njima kako to ide, onda prvi 10 minuta niko glasa nije pustio. Ja sam mislio, kaj sad onda, ne? I onda kad je to krenuo, kad su oni shvatili koja je to pjesma, na koji način se treba pjevati, onda smo biti na kraju toliko zavoljili kad smo stavili sad u, na repertoar. Viš kak' je to lijepo. Inače danas se ništa ne pjeva u bas ključu, samo u violinskom, jer tako želim naš nastaviti. Dies Irae, Verdijev Requiem je ono što je u nastavku malo drukčije od ostatka repertoara, ali vjerujem da će svima baš pasiti. Slijedi nam posljednja točka u ovom prvom dijelu programa, prije nego što vam predstavim prve večerašnje goste zbora. Ja tu pjesmu pamtim po nečemu što se dogodilo emisiju prije, kada je Jerko Fabić rekao glasajte za nas, jer sljedeći put ja imam solo. Ja to ne bih ponoviti, to je bilo jedno od legendarnih pjesma. I svi glasajte za nas, jer ja imam solo. Tamara Korunek i Petar Vrkić, riječ je naravno o Vixu, Carly Rae Jepsen i Robbie Williamsa, Call Me Maybe i Candy, sjajan Vix.